Centar za edukaciju, sport i rekreaciju Safet Zajko u Halilovićima na lokalitetu bivše kasarne je moderan park namijenjen cijeloj porodici, penzionerima, sportistima i rekreativcima. Zelenilo, odrasla stabla, ukrasno grmlje, šetnica i klupe za sjedenje već privlače stanovnike najmnogoljudnije sarajevske općine. Potrebno je u našem gradu, bar za ovu našu djecu. Za sad sam zadovoljan, dobro je. Šta je najljepše? Meni je najljepša staza za trčanje, nekako. Ja mislim da je ovo super, da je ovo pravi potez i nadam se da ćemo mi to moći iskoristiti. Radost za svi u nas, iskreni sportiste i opet kažem, zahvaljujem se lokalnoj zajednici koja je sigurno prepoznala za sve nas, dakle, kutak. Centar u Halilovićima na površini od 11 hektara smješten je u središtu općine Novi Grad, svega nekoliko minuta udaljen od glavne saobraćajnice sa kojom ga povezuje pješački most u Neđarićima. Tereni za odbojku, fudbalski stadion i atletska staza samo su neki od sadržaja. Prilike su htjele tako i prije agresije na Bosnu i Hercegovinu da ovo bude zatvoreni objekat nekih 40 godina, on nije bio dostupan javnosti obzirom da je to bila vojna kasarna. Mi smo smatrali i vjerujem da nismo pogriješili da je najbolje da ta vojna kasarna bude pretvorena u jedan park sa puno sadržaja. Riječ je o zaista jednoj lijepoj oazi mira i zelenila koja će biti spojena sa centralnim dijelom općine, odnosno već je spojena mostom preko rijeke Miljacke za pješake, za bicikliste, biciklističkom pješačkom stazom i svima će biti nekako na ruku da dođe u ovaj naš centar. Premijer kantona Sarajevo kaže kako centar Safet Zajko ima potencijal da postane kultno okupljalište građana ne samo općine Novi Grad, već i cijelog kantona.